A sad slijedi himna Cloudsdale-a u izvedbi Spajka. Čekaj, himna Cloudsdale-a? Uvijek se pušta himna pobjednika Spike. Leteće strele su iz Cloudsdale-a. Ali ja ne znam riječi himne Cloudsdale-a. Nisam je nikad ni čuo. O veliki i časni Spike, veličanstveno nam pjevaju o hrabrosti. Mi leteće smo strijele i mi smo super brzi. Dolazimo iz Cloudsdale-a, to je dio Ekvestrije koji jako volimo. I ponosni smo i brzi i volimo ga jer ima lijepo drveće. I volimo taj grad jer je super. Mi letimo jako brzo i tako to. Volio bi da je ovo kraj, ali nije još kraj. Pa da, mi leteće smo strijele i mi smo